tim putem trebalo ići, odabrati osobu od integriteta, na čelo Vrhovnog državnog tužilaštva, osobu koja je spremna da uđe u cjelokupan reformski proces, ne samo i onaj suštinski koji građani i građanke Crne Gore najviše očekuju, već i u onom normativnom dijelu, pogotovo kada su brojno ocjenjivanje državnih tužilaca, disciplinski postupci, rad komisije za etički kodeks, rad ostalih komisija u okviru tužilaštva savjeta upitni, koji bi u konačnome zaista doživjeli reformu i promjene i dali potrebne rezultate, na što nas je više godina i upozoravala sama Venecijanska komisija.